Nedavno je diljem svijeta obilježen Svjetski dan veganstva i dok je to u drugim državama već uobičajeno, prvi su se put u Hrvatskoj i to u Zagrebu na najpopularnijim mjestima u gradu vijorile veganske zastave. Cilj je bio podići svijest ljudi o pravima životinja. Njena zelena boja simbolizira kopnene životinje, plava boja simbolizira zračne i vodene životinje, bijela boja upravo simbolizira jedinstvenost upravo našeg svijeta i održivosti na njemu, jednostavnu povezanost. Također vidi se i slovo V, a u zastavi je i obrnuta piramida, što upravo označava moć pojedinca da promijeni svijet. I dok vegetarijanci ne jedu meso, ribu i plodove mora, vegani isključuju sve proizvode životinjskog podrijetla, kao što su oni mliječni, jaja, a neki čak i med. Prema Američkoj akademiji prehrane i dijetetičara, uravnotežena veganska prehrana, među ostalim, smanjuje rizik oboljevanja od bolesti srca i krvnih žila, karcinoma debelog crijeva i dijabetesa tipa 2. Voće, povrće i žitarice izvor su ugljikohidrata, a proteini, odnosno bjelančevine, koji se u klasičnoj prehrani nalaze u mesu, mlijeku i jajima, ovdje su u mahunarkama i orašastim plodovima. Biljna prehrana sadržava mnogo zaštitnih tvari, fitonutrijenata, odnosno antioksidansa i vlakana koja pomažu probavi. Usto donosi obilje vitamina i minerala. Zato i nije čudno da je u svijetu sve više onih koji pune tanjur hranom biljnog podrijetla. Samo u Velikoj Britaniji je podatak da se kod njih u zadnjih 10 godina samo broj vegana povećao za 400%. I takav rast se nastavlja dalje, a i prati ga zapravo i u drugim državama. Nije Velika Britanija iznimka. Njemačka ima više vegetarijanaca i vegana nego što Hrvatska ima stanovnika. A kad gledamo Hrvatsku, pa i ovdje je sve u porastu. Preko 200.000 ljudi se već hrani veganski i vegetarijanski, ali isto tako je ogroman broj ljudi koji direktno podržavaju veganski pokret, pokušavaju u svoju prehranu uvesti što više namirnice veganskog porijekla. Osim prednosti za zdravlje, biljna prehrana stvara i manji pritisak na prirodne resurse poput tla i vode. U mnogim je dijelovima svijeta već sada vode malo. Primjerice, za kilogram pšenice treba utrošiti 150 litara vode, a za kilogram mesa čak 15.000 litara. Prema Organizaciji za hranu i poljoprivredu UN-a, cjelokupni promet na svijetu odgovoran je za 14% emisija stakleničkih plinova, a uzgoj stoke za oko 18%. Zbog proizvodnje mesa krče se prašume, ponajprije u Brazilu. Jasno je da se prašume ne krče zbog namještaja, nego upravo zbog stočarstva, zbog intenzivnog ispaše životinja, nakon toga opet sadnje soje, koja nažalost ne ide za prehranu ljudi, nego upravo životinja, i onda se ide na sječu novih šuma koje se doslovno spale da bi došlo se do pašnjaka i sadnje soje, koje ne traje dugo i treba ponovno taj proces ponavljati. Od 1970. više od 20 milijuna hektara tropskih kišnih šuma pretvoreno je u pašnjake. Usto proizvodnja mesa pridonosi i gladi u svijetu. Premda se proizvodi dovoljno usjeva da se nahrani čovječanstvo, danas je 690 milijuna ljudi gladno, a 80% proizvedenih žitarica vodeće zapadne zemlje koriste za prehranu životinja. Apsurd je danas još veći u tome da upravo tamo gdje ljudi gladuju jer nemaju dovoljno za prehraniti sebe i svoje obitelji, se proizvode žitarice koje se izvoze iz njihovih država za prehranu svinja, krava, ovaca, odnosno životinja koje jedu ljudi u tim zemljama. A tim sve daljim prodiranjem u područja u kojima žive životinje, krčenjem šuma i lovom, ljudi su ujedno sve više izloženi uzročnicima bolesti koji ova staništa i tijela životinja u kojima žive obično nikada ne napuštaju. To je bio slučaj među ostalim s ebolom i ptičjom gripom, a sada i s koronavirusom, uzročnikom COVID-19. Taj se virus najvjerojatnije pojavio na mokroj tržnici u kineskom Wuhanu. Na takvim se tržnicama žive ili netom ubijene divlje i domaće životinje prodaju ili za ishranu ili korištenje u tradicionalnoj kineskoj medicini. No zbog nesanitarnih postupaka mogu se stvoriti pogodni uvjeti za širenje različitih virusa sa životinja na ljude. No da se vratimo upravo na simbole veganske zastave, da dajemo snagu pojedincu, koliko je važno što pojedinac radi, što pojedinac može, i da jednostavno mijenjajući sebe mijenjamo svijet na bolje.
Ističe da bi se zbog svega navedenog pojedinac trebao okrenuti konzumiranju namirnica koje troše manje resursa, odnosno smanjiti udio mesnih i mliječnih proizvoda te jaja u prehrani, a povećati potrošnju voća i povrća. Samo će se takvim održivim konzumiranjem hrane moći nahraniti gotovo 10 milijardi ljudi, koliko se predviđa da će nas biti 2050. Zašto onda s toliko različitih biljnih opcija na tanjuru ne bismo pridonijeli i zdravlju samog planeta?